predsjedniče Sportskog saveza, predsjednici mjesnih zajednica, svi uvaženi gosti koje se Vlado naveo i kolega načelniče Stari Jankovaca, dragi sponzori i gledatelji, evo ja vas sve pozdravljam u ime općine Žepče u svoje osobno ime. Evo nam sedmi put na ovome malom nogometnom turniru mjesnih zajednica ovdje u Žepču. To je jedna najmasovnija, najduže traje, najposjećenija od svih priredbi koje mi održavamo tijekom cijele ovaj godine. Uistinu, stvarno imamo razni i kulturni, i sportski, gospodarski, glazbeni manifestacija, ali evo ja vas sve molim da i sve ove druge pratimo, da na neki način odamo priznanje svakom onome ko nešto organizira. Evo pa da nas makar pola bude na svim ostalim onim manifestacijama koje se održavaju. Ovaj turnir je uistinu evo prigoda da se mi okupimo, da se družimo, da pričamo, da razgovaramo i da ne dozvolimo nikad da ovaj turnir dođe u probleme i ne daj Bože da se nekad ne bi ovaj podržao. Evo sedmi puta i tako neka nastavi u buduće vrijeme. Ono što je vrlo važno je evo, da ja s ovog mjesta se zahvalim svim dosadašnjim predsjednicima Sportskog saveza i Juri i Darki i članovima predsjedništva na svemu što radi i organiziraju ovo, a evo čestitam i novom predsjedniku Vladi i predsjedništvu koji su preuzeli ovu dužnost i evo neka imaju uspjeha kao i ovi i još bolje nego ovi do sada koji su radili i da ne samo ovu nego sve sportske manifestacije koje budu potrebne budu dobre, budu kvalitetne i da i evo svi ovaj posjećuju. Normalno da ja neću zaboraviti predsjednike mjesnih zajednica i mjesne zajednice koje najviše učine i okupe vas nogometaše, sponzore koji to potpomognu i evo svi zajedno dođemo ovdje na ovaj naš turnir. Evo tako nastavite i u buduće. I evo ako Bog da ovo sve protekne u najboljem redu, ne daj Bože da se desi nešto nepredviđeno, da kao što reče predsjednik prođe sve u fair playu, da se uvažavate, neće niko zapamtiti je li bio faul ili penal, uvijek se pamti ovaj ugođaj i ova atmosfera ovdje što mi imamo. Evo u to ime ja proglašavam otvorenim sedmi malonogometni turnir mjesnih zajednica Žepče 2017. godine. Hvala vam i sretno.